Dobar dan, poštovani gledaoci u vijestima TV1. Najmanje 1,8 miliona registrovanih birača na Krimu izašlo je na referendum o svojoj budućnosti. I dok je za etničke Ruse na poluotoku ovo dugo očekivani dan, kod Ukrajinaca i Tatara prevladavaju nesigurnost i strah. Ruski predsjednik Vladimir Putin rekao je njemačkoj kancelarki Angeli Merkel u telefonskom razgovoru kako je referendum o statusu Krima u punoj saglasnosti s normama međunarodnog prava i da će Rusija uvažiti izbor žitelja tog poluotoka. Birači na referendumu biraju jednu od dvije opcije. Da li su za uključivanje Krima u Rusku federaciju kao federalni subjekt ili za obnovu Krimskog ustava iz 1992. godine i status Krima kao dijela Ukrajine. Mi smo iz Krima i plašili smo se sve vrijeme za svoj život i živote naše djece. Sada smo dobili konačno šansu da glasamo za ono što želimo. Sretni smo što konačno imamo izbor. Ne mogu da opišem riječima svoju sreću. Plače mi se. Konačno sam se vratio u svoju domovinu i nevjerovatan je osjećaj. Konačno imam pravo da biram ono što želim. Budući da se proruski parlament već izjasnio da želi povratak Krima Rusiji, ta druga opcija nudi samo nešto duži put povratka poluotoka pod rusku kontrolu. Rusija je u Vijeću sigurnosti Ujedinjenih nacija uložila veto na nacrt rezolucije kojom je referendum o statusu Krima proglašen nevažećim. Za rezoluciju je glasalo 13 od ukupno 15 država. Kina je bila suzdržana. Glasanje o rezoluciji u Vijeću sigurnosti jasna je potvrda da referendum o statusu Krima neće priznati ni jedna država svijeta osim eventualno Rusije, koja će dugoročno izaći kao najveći gubitnik ukrajinske krize. Krim je dio Ukrajine danas, on će biti dio Ukrajine i sutra i narednih 7 dana. On će biti dio Ukrajine osim ako se njegov status ne promijeni u skladu sa ukrajinskim i međunarodnim pravima. Bijela kuća i Europska unija prijete Rusiji teškim sankcijama, a Moskva za sad za to ne mari i odgovara da će uzvratiti istom mjerom, pa će se vidjeti ko će imati veći gubitak. Za ambasadora Ukrajine u našoj zemlji, Aleksandra Levčenka, neprihvatljivo je održavanje referenduma o pripajanju Krima Ruskoj federaciji. Levčenko tvrdi da za provođenje referenduma nema pravne osnove i da Rusi imaju sva prava u njegovoj zemlji. Ukrajinski ambasador smatra da je Rusija djelovanjem na Krimu prekršila 20 međunarodnih sporazuma. Pripajanje Krima Rusiji neprihvatljivo je kako za Ukrajinu, tako i za Europsku uniju, Venecijansku komisiju, OEPS. Plan je bio jednostavan. U prvi dan odmah sprovocirati vojni konflikt. Od prvog dana bih krenuo rat. Poslije teško shvatiti ko, što. Vojska neka došla bez ševrona, nije jasno. Poslije krenuli ove bojne akcije. Levčenko tvrdi da je Moskva vješto izmanipulisala međunarodno priznato pravo naroda na samoopredjeljenje. To pravo zamijenjeno je novim principom pripremljenim u ruskom parlamentu, kojim dio teritorije druge države može biti primjen u sastav Ruske federacije na osnovu referenduma ili čak na zahtjev lokalne vlasti. Ovdje čak ne govori se o etničkim Rusima, nego o ljudima koji govore ruski jezik. Pazite. Ako vi znate ruski jezik, ne zna, možda i kod vas pokucat će na vrata. Do rasta tenzija među stanovništvom na Krimu posebno je doprinijela ruska propaganda, čije je djelo, kaže Levčenko, i laž o zakonu koji je donijet nakon svrgavanja s vlasti proruski orijentisanog ukrajinskog predsjednika Viktora Janukovića o ukidanju ruskog jezika. Recimo, o Krimu bude epizoda nekakva u vijestima 15 minuta. U ovih 15 minuta vi nećete ni vidjeti ni jednog oklopnog vozila, ni jednog specijalca sa puškom, automatom ili što je znam, metraljezom. Govoreći o temi trenutna situacija na Krimu, ukrajinski ambasador još je naglasio da se, kako kaže, agresija Rusije na Ukrajinu i priključenje njene teritorije Ruskoj federaciji može spriječiti samo odlučnim otporom cijele međunarodne zajednice. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je da je referendum važeći i da je pravo na njega i na samoopredjeljenje proklamovano poveljom UN-a. Kaže da je upečatljiva činjenica da na Krimu, koliko god godina bio u Ukrajini, nije zaživio taj dio priče i da tamo žive ljudi koji su opredjeljeni za nešto sasvim drugo. Referendum se održava u vrijeme kada su iscenirani primjeri takozvane narandžaste revolucije u Ukrajini, a ta je situacija natjerala sve nas da o tom prostoru i tamošnjim odnosima razmišljamo sve više, kazao je Dodik.
Srbija bira vlast na vanrednim parlamentarnim izborima. Od 6,7 miliona građana s pravom glasa na izbore je do 14. sati izašlo oko 28,37% upisanih birača. U centralnoj Srbiji glasalo je 28,90, u Vojvodini 27,11 i u Beogradu 29,33%. Na Kosovu je do 14 sati glasalo 15.094 od 107.958 upisanih birača. Situacija je mirna, a građani Kosova prvi put glasaju u jednom biračkom centru, zbog čega su velike gužve. Izbori protiču bez većih problema i na drugim biračkim mjestima. Ovo su šesti inače vanredni izbori u Srbiji od raspada bivše Jugoslavije. Odmah po otvaranju biračkih mjesta u Srbiji, lideri stranaka i kandidati za poslanike glasali su na svojim biračkim mjestima. Predsjednik Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić nakon glasanja na području Novog Beograda kazao je kako očekuje pojedinačno mnogo bolji rezultat od ostalih. Danas je veliki važan dan za Srbiju, još jedan demokratski iskorak. Očekujem da ljudi u velikom broju izađu na izbore. Očekujem da posle izbora reforme, borba za radna mjesta i borba protiv korupcije budu osnovne stvari kojima će se nova vlada baviti. Lider Socijalističke partije Srbije Ivica Dačić, nakon što je glasao na Dedinju u Beogradu, poželio je Srbiji političku stabilnost nakon izbora, jer je to, istakao je, preduslov da Srbija može napraviti bilo kakve korake naprijed. Ja želim stvarno da poželim Srbiji da posle ovih izbora ima političku stabilnost, jer to je osnovni preduslov da Srbija može da pravi bilo kakve ozbiljne korake napred. Predsjednik Nove demokratske stranke Boris Tadić istakao je da se nada da će građani Srbije izglasati politički preokret i istakao da treba sačekati rezultate izbora i potom razgovarati o koalicijama. Predsjednik Demokratske stranke Dragan Đilas izrazio je nadu da će građani Srbije iskoristiti svoje pravo i svojim glasom odlučiti o tome na koji način će se njihova zemlja dalje razvijeti. Verujem da će umjesto lažnih obećanja, besmislenih ugovora i priča se opredeliti za one koji imaju rezultate u svom radu i koji umjesto da obećavaju nude konkretna rješenja. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić izjavio je da očekuje da buduća vlada nastavi evropskim putem stabilnije i sigurnije nego do sada i u potpunosti riješi problem Kosova. Stvari su potpuno, rekao bih, jasne. Ovo je velika šansa za Srbiju. Ne znam da li će se u budućnosti ukazati tako dobra šansa ako ovo ispustimo. Predsjednik Demokratske stranke Srbije Vojislav Koštunica glasao je na biračkom mjestu na Dorćolu u pratnji supruge, a lider Liberalno-demokratske partije Čedomir Jovanović glasao je na području Novog Beograda. Na današnji dan prije 15 godina izvršen je atentat na Jozu Leutara, tadašnjeg zamjenika federalnog ministra unutrašnjih poslova. Počinitelji i naručioci ubistva nikada nisu otkriveni. Porodica i prijatelji danas su položili cvijeće i vijence na spomen ploču. Tuga i bol porodice Leutarista i nakon 15 godina. Toliko traje neizvjesnost o događaju od 16. marta 1999. godine, kada je na Leutara izvršen atentat podmetanjem eksploziva ispod njegovog službenog automobila. Preminuo je 12 dana kasnije u kliničko-bolničkom centru u Sarajevu. Nalogodavci i ubice nikada nisu pronađeni, niti je otkriven motiv ovog ubistva. Borimo se i nadam se da će biti nekog pomaka. Isto tako pozivam sve ljude koji nešto znaju i koji mogu da isto pridonose koliko mogu, jer neće nam nikako biti bolje dok se ubice ne zatvore, kriminalci ne zatvore, ne može nam biti bolje nikako. Ona narodna izreka kaže vrijeme liječi rana, ne, to nikad neće zastarjeti to. Jer ja sam jedina sestra, tužna za svojim bratom, nije to zaslužio. Ni sva tadašnja savremena tehnologija nije uspjela otkriti ko je i kako postavio eksploziv pod Leutarov službeni automobil, koji je samo nekoliko dana ranije bio na tehničkom pregledu. U istragu su bili uključeni američki FBI i Scotland Yard, ali također bez uspjeha. Nepoznanica je i gdje je snimka s nadzorne kamere s američke ambasade koja se nalazila svega 100 metara dalje.
Od 2000. do 2002. godine u kantonalnom tužilaštvu u Sarajevu vođen je proces protiv šestorice optuženih Ivana Andabaka, Dominika Ilijaševića Come, Željka Ćosića, Zorana Bašića, Jedinka Bajkuše i Marija Miličevića Baje. Međutim, svi su zbog nedostatka dokaza oslobođeni optužbi. Nije samo što je upitan riješiti ubojstvom pokojnog tate. Znači, ubojice nam hodaju slobodne. Lopovi kradu, pitanje je li kriminalci imaju svoju državu. Da su voljni za 15 mjeseci, učinili bi nešto. Ne, nisu voljni, ali valjda, dok jedna generacija ne prođe, treba generacija proći onda. Jer ja mislim da će se netko zapitati zašto je ovaj spomenik, možda nakon 10 godina, ali nadam se ipak da će se nekad pravda doći. Iz tužilaštva godinama saopštavaju da se radi na istrazi, ali osim zaključka da je podmetanje eksploziva bilo djelo profesionalca ili više njih, nema ništa novo. Posljednja aktivnost je predaja 2.500 dokumenata iz kantonalnog u državno tužilaštvo 2010. godine. Turizam i investicije najvažnija su polja koja interesuju Saudijsku Arabiju kada je riječ o Bosni i Hercegovini, izjavio ambasador ove zemlje u našoj zemlji govoreći na sesiji Kruga 99. Podsjetio je kako je Saudijski fond za razvoj Bosne i Hercegovine do sada dao više milionske iznose donacija i kredita za obnovu i izgradnju infrastrukturnih i stambenih objekata, te realizovano više projekata u oblasti humanitarne pomoći i zbrinjavanja izbjeglica. Kad dogovorimo kada krene implementacija, onda s vremena na vrijeme dolaze naši eksperti koji prate svaki dio projekta koji se implementira. Vrlo odgovorno mogu reći kako je sve što je Saudijski fond do sada investirao u Bosnu i Hercegovinu, investirao na zdravim osnovama i to 100%.